Sam pozdravio cijeli tjedan, bojao sam se te utakmice jako. Mi smo stvorili sami sebe u gradu takvu atmosferu da utakmice neće biti i sama atmosfera na cijelom stadionu je bila takva. Kao da se već uknjižilo 3 boda, a to či, ja sam rekao ako ću mijenjati i imići reputaciju kluba, već se više dozori. Ja ne mogu igračima zamjeriti. Oni su se trudili, međutim, čak smo i odigrali solidnih 340 minuta, kontrolirali, došli u šanse, nije lako protivniku nijedno napraviti baš, svaki napa šansu, bez obzira ko što mislio, međutim, onda smo, nakon te grešli, dobili smo još dobri drugi gol na kraju poluvremena. E, drugo poluvreme se vidjelo koliko su noge teške, koliko mozak ne radi, čute, znaju teško je po svoj situaciji, ja bi se jedno čestitao na pobjedi, tako da isto se nadam i onda ćemo iz toga nešto naučiti iz ove utakmice i sad ću već reći, dakle sve će ove utakmice sljedeće biti ovako. Preko mislim da će same po sebi grnu se van, s obzirom koliko meni je.